Sve svoje posebnosti grad Lepoglava objedinit će na jednom mjestu. Centru za posjetitelje, Centru Pavlina. Riječ je o 20 milijuna kuna vrijednom projektu koji je od velikog turističkog značaja za cijelu regiju. Idejno rješenje budućeg centra predstavljeno je danas upravo u njegovim budućim prostorima. Lako će kroz nekoliko godina izgledati novi centar za posjetitelje, Centar Pavlina u Lepoglavi. U ovoj će zgradi bivše ambulante, pored Lepoglavske crkve, kroz vremensku crtu biti prikazan život ljudi i svi važni događaji koji su se zbili od kraja 12. stoljeća do danas. Centar će objedinjavati sve gradske posebnosti poput Čipke koja uživa zaštitu UNESCO-a, poludragi kamen Ahat, vulkan Gaveznicu, Ivana Belostenca i njegov gazofilacijum, pavlinsku umjetnost i brojne druge. Lepoglava ima veoma bogatu povijesnu kulturnu tradiciju koja zaista govori prije svega o hrvatskim pavlinima, o prvoj gimnaziji, prvom sveučilištu, prekrasnoj Lepoglavskoj čipki, UNESCO-oj smo listi i naravno ovaj prekrasni kraj. Sve to zaslužuje da Lepoglava ima svoj centar gdje ćemo sve te pokazatelje, prepoznatljivosti i vrednote pokazati ne samo građanima grada Lepoglave, nego prije svega svim našim dragim gostima. Vrijednost centra koji će se prostirati na oko 3000 četvornih metara je između 20 i 25 milijuna kuna. Prva faza obuhvatila je izradu idejnog arhitektonsko-urbanističkog rješenja. Natječaj koji je grad raspisao u suradnji s Društvom arhitekata Varaždin izazvao je veliki interes i pristigao je 41 rad. Mislim da Lepoglava treba jedan takav centar za posjetitelje gdje će se pokazati svi ovi izložci koji su sada tu u ovim prostorima koji se gužvaju, a Lepoglava ima šta pokazati i trebaju puno više prostora. Mislim da će u 3 do 5 godina Lepoglava dobiti taj centar, da ćemo uspjeti, a zadovoljan se jer smo uspjeli u prvom koraku. Izabrali smo jedno prekrasno rješenje koje evo, svi oni koji su sudjelovali u žiriju su pohvalili. Odabir idejnog rješenja tek jedan u nizu koraka ovog opsežnog i ambicioznog projekta. Nakon tog prve faze, tog projekta, krećemo potpisivanje ugovora za izradu glavnog projekta, za dobivanje građevinske dozvole i prije svega nadamo se da ćemo uspjeti dobiti potporu od fondova Europske unije za taj projekt. Projekt je već dobio podršku s državne razine. Ministarstvo turizma sudjelovalo je s 360 tisuća kuna. Realizaciju ekomuzeja kao dijela centra za posjetitelje sa 150 tisuća kuna sufinanciralo je Ministarstvo kulture. Upravo grad Lepoglava može se reći jedan primjer grada koji snažno i zapravo vrlo vizionarski na temeljima svoje dobro očuvane kulturne baštine, materijalne i nematerijalne, zapravo da gradi svoju budućnost vrlo vizionarski, dakle na temelju svoga projekta, znači jedne strategije razvoja, gdje naravno ono što je vrlo važno, što je sastavni dio toga u svim razvijenim sredinama, a to je zapravo ta jedna obnovljiva energija, znači taj ekostandardi koji su prožeti u brojnim projektima ovoga grada. S novim centrom za posjetitelje podići će se kvaliteta turističke i kulturne ponude grada Lepoglave, koji godišnje posjećuje oko 18 tisuća turista. Samo 5 godina nakon što je država zgradu stare ambulante predala gradu Lepoglavi, ova će trošna zgrada dobiti novu funkciju od koje će koristi imati svi građani.